Dobrodošli na kanal Petrova kuhinja. Danas ću podijeliti s vama jedan recept keksića koji su me osvojili prvo izgledom, a zatim okusom. Sastojci za ove ukusne keksiće su 300 g glatkog brašna, 200 g mljevenog maka, 250 g margarina, 150 g šećera, 2 vanilin šećera i 1 prašak za pecivo. Prvo ćemo izmiješati suhe sastojke. Zatim ćemo dodati margarin sobne temperature i umjesiti glatko tijesto. Tijesto razvaljajte na debljinu od 5 mm. Zatim modlama izrežite različite oblike. Keksiće stavite peći na 180 stupnjeva Celzijevih 10 minuta. Pripremite dresir vrećicu koju ćete napuniti sa džemom. Možete koristiti džem od marelice ili džem od jagode. Zatim spajajte keksiće. Ja sam jedan dio keksića spajala sa džemom, dok sam drugi dio spajala sa bijelom linoladom. Ukrasite ih po vlastitoj želji. Za sve ljubitelje maka, ovi keksići će vas oduševiti.